Dakle, sad smo došli do problema. Objasnio sam kako riješiti kvadratnu nejednadžbu na ovaj kalkulator, a kako ćemo to napraviti na ovaj. Znači, na ovaj ja nisam uspio dobiti, iako sam vidio na YouTube-u da neki dečki to rade, ali mislim da imaju druge funkcije na ovom. Znači, na ovog se direkt ne može ukucati, na ovog se može. Ali ako već do sad niste nabavili taj kalkulator, ovaj novo crno-bijeli, sad ćemo pokazati kako ćemo ga riješiti bez problema i sa ovim bijelim, sa ovim srebrnim. Dakle, ako je A je minus 2, A je manje od nule, naš graf stoji ovako. Kužimo? U varijanti, ako je A veće od nule, naš graf stoji ovako. Dobro, i sad gledamo ovo tu desno. Ako nas pita veće od nule, onda nam je ovo rješenje, di je graf iznad crte, a u ovoj varijanti, znači sad nam je ovo rješenje, a u ovoj varijanti nam je veće od nule, to je u ovom dijelu, znači ovdje su nam rješenja. To je sve. A sad kako ćemo doći do nul točke? Znači gledate kao da je to kvadratna jednadžba. Znači pišemo minus 2x plus x plus 1 jednako je 0 i riješimo kvadratnu jednadžbu. Kako ćemo doći na nju? Upalimo ovaj kalkulator. Znači stisnemo mod. Znači upalimo, stisnemo mod ili setup. 5 equation, biramo 5 i onda biramo pod broj 3 kvadratnu jednadžbu. I sad samo unesete koeficijente, znači pišemo minus 2 jednako. Dobro, onda dalje minus 2x na kvadrat, plus 1, ovaj b je 1, znači 1 jednako i c je 1. Ok, i sad smo uneli sve te podatke i stisnemo tipku jednako. I on nam kaže x1 je 1 i još jednom stisnemo jednako i x2 je minus 1 polovina. I to je gotovo. Odredili smo 0 točke. Znači imamo 0 točke. To je minus 1 polovina, tu je 0, tu je 1. I rekli smo da graf stoji ovako. Ok. Tu prolazi kroz ovo. I pita nas gdje je to veće od 0. Ili gdje je graf veći od 0. Ovo je x os, znači gdje je iznad x osi. Ili gdje funkcija poprima vrijednosti pozitivne. Znači pišemo minus 1 polovina je manje od x i manje od 1. Ili x je element od minus 1 polovine do 1, otvoreni intervali. Dakle, još jednom sjetite se ono što sam rekao, ili potražite kod mene 10-15 zadataka koji spašavaju živu glavu na osnovnoj razini. Intervali su jedni od tih. To je to. Znači, sada stalno su dolazile linearne jednadžbe na maturi. Ovdje su vam popisi godina kad je bila, ili linearne nejednadžbe, pardon. I to je bilo super jednostavno, a od sad zadnje dvije godine kao ubacuju kvadratnu nejednadžbu i na B razini, ali pošto se ona da riješiti na kalkulatoru, oni računaju da ćete ipak slupati 250 kuna da si kupite ovaj, ali gledajte ovak, jedno je sigurno, nećete kalkulatorom položiti državnu maturu, nego znanjem, i znanjem u nema. Biće i 2-3 koji će se direkt ukucavati u kalkulator, ovo ostalo ćete sve treba znati prirediti, pa možda malo pomoći uz kalkulator. Znači, te priče da ćete sa osnovnu razinu proći samo sa kalkulatorom ne drže vodu, zato je palo 20% ljudi na prošlom roku. Zašto? Zato što je neki mudrac ili više mudraca je to promoviralo tu varijantu i tvrdnju, koja nije točna, da ćete kalkulatorom proći B razinu. Bila su 2 ili 3 zadatka koji su se dali direkt ukucati. To je to, znači, ide. Par zadataka ide, ali nećete položiti sa ni s ovim, ni s ovim. Neće vam ovaj donest prolaz, ali ako ste vježbali znanje i gledajte moje video, a potražite još na web stranici, jedan skriveno jedno 500 videa za državnu maturu. Ali morate naći gdje je. To je to. Monkey je rekao, peace brother.